Ajman Jusuf popularna je osoba. Svako jutro brije i šiša svoje prijatelje u prihvatilištu za tražitelje azila. Već je 2 godine odvojen od svoje obitelji. U Europu je došao iz egipatskog grada Elmenija s prvim valom izbjeglica 2015. godine. Most of us almost die. U Egiptu su se kroz 5 godina promijenila 3 predsjednika, a svaki je od njih imao drugačiji sistem. All of Egypt changed for 5 months. Everything. Ajman je i u Egiptu radio kao brijač. Sada ujutro radi u prihvatilištu, a poslije podne u jednoj zagrebačkoj brijačnici. Pokrenuo je proces za dobivanje azila, obavio 2 intervjua, ali još ne zna odgovor. I think the big problems for waiting. It's a long time. Waiting. Waiting, it's the big problem. To je jedan od problema s kojim se suočava i Isusovačka služba za izbjeglice koja svakodnevno daje pravne savjete tražiteljima azila. Naš sustav je dosta trom, čak i ako ima i nekakve volje da se nešto poduzme, birokratizacija i slično, to dosta usporavaju. As I said, the important thing for the people have long time here. I just want to everyone see to that thing. Okay. It is too bad. Most of them are not working. Zakon propisuje da je rok za postupak traženja azila 6 mjeseci. To je i razlog velike fluktuacije ljudi. Hrvatska je samo djelomično zemlja destinacija, ali za većinu ljudi koji dođu u prihvatilišta, mi smo prolazna stanica. Neki ljudi budu ovdje i po više od godinu dana, ne dobiju nikakav odgovor, puknem film i odu. I spent 1 year in Hungary and 9 months here for my second interview and 3 months again, so I complete 2 years now. And I don't know when they will answer me. So it's not easy. Zakonom o međunarodnoj i privremenoj zaštiti propisano je da unutar 9 mjeseci od dana podnošenja zahtjeva za azilom tražitelj stječe pravo na rad. No ako mu u međuvremenu zahtjev bude odbijen, nema pravo na rad. Upravo je to jedan od razloga zbog kojeg tražitelji azila stoje na mjestu. Most of them got negative before 9 months, so they can't work. Obitelj Sane Suleman čekala je 1 godinu i 3 mjeseca na dobivanje azila i nedavno su dobili odbijenicu. Ni ona sama ne zna zašto. Žalit će se. Ali to za nju i njezinog supruga znači da ne mogu tražiti posao. If you live in Croatia 1 years, if you have asyl and you don't have asyl, you can work. Ne zna što će se dogoditi ako im ne uvaže žalbu. Sa svojom obitelji napustila je opasni život u Bagdadu. Stigli su u Austriju, a onda deportirani u Hrvatsku zbog pravila Dublinske uredbe, koja nalaže da se izbjeglica mora vratiti u prvu zemlju u kojoj je ostavila otisak prsta. You know, one years you live in one room 3 meter. Sana još uvijek nije zaliječila nogu koja je stradala u bombardiranju. Iako ima svu dokumentaciju bolesti zbog propisanih zakona, Sana nema pravo na besplatno liječenje. Što se tiče tražitelja međunarodne zaštite, problem je što po zakonu oni imaju pravo samo na hitno liječenje. Sani je potreban fizijatar, a usluge fizijatra ne spadaju u slučajeve hitnog liječenja. Ljudi koji su napustili svoje domove često pate od depresije, nesanice i psihičkih trauma. Doktori iz organizacije Liječnici svijeta upozoravaju da je pomoć koju dobivaju nedostatna. Oni imaju pravo samo na hitna psihijatrijska liječenja ili u slučajevima tretmana žrtava tortura, žrtava seksualnog nasilja ili silovanja. Za ostale, taj tretman nije osiguran. Veliki problem je i jezična barijera. Zbog nepoznavanja jezika nekad ni sami ne znaju predstaviti svoj problem. Toga je svjestan i Iračanin Ayub Al-Gahali. Želi nastaviti školovanje i postati prevoditelj. I to će mu se izgleda i ostvariti. Njegova obitelj dobila je azil, te se uskoro sele u Zagreb. Čuo sam u Hrvatskoj i samo učim i to je to.